Moji su mi roditelji nadjenuli neobično ime. Nitko me u našem mjestu tako ne zove, jer mi to ime uopće ne pristaje. Obožavam prirodu i kretanje, ali mi roditelji sve brane. Kažu da se djevojčici to ne pristoji. Nedavno ste me upoznali na stranicama poznatoga romana. Bavim se humanitarnim radom i pisanjem pjesama. Važna mi je i glazba. Odrasli me nikako ne razumiju. Ja sam kralj iz romana o malom princu. Živim na malenom planetu kojim vladam. Volim zapovijedati i važno mi je da se poštuje moja riječ. Ne podnosim neposluh. Ipak, mislim da sam malo usamljen. Drago mi je što si me posjetio, mali prinče. Lisica mi je najavila tvoj dolazak. Nadam se da ćeš ovdje pronaći ono za čim tragaš. Pozdrav, ja sam Bijes iz priče o potjehu. Možda me ne prepoznajete jer sam smiren i pristojan. Ovako izgledam kad me slikaju za osobnu. Nisam ja baš uvijek tako neozbiljan. Visoko iznad grada, na uzvišenom stupu, stajao je kip sretnoga princa. Bio je cijeli, pozlačen tankim listićima čistoga zlata. U očima mu sjala dva blistava safira, a dršku njegova mača krasio je veliki crveni rubin. Created using Powtoon.